Dobrodošli u emisiju Riječ i život. Od 2007. godine Hrvatski Caritas pod nazivom Tjedan solidarnosti i zajedništva s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini pomaže ljudima u Bosni i Hercegovini. Financijski podržava projekte iz područja obrazovanja, socijalnog poduzetništva, socijalnog, zdravstvenog i humanitarnog djelovanja ustanova Katoličke crkve i udruga. Ukupna vrijednost do sada financiranih projekata je oko 3 milijuna eura. Kroz akciju Caritas podiže svijest u društvu o zajedništvu i s ljudima i crkvom u Bosni i Hercegovini, te odgovara na pitanje zašto je za Republiku Hrvatsku od strateške važnosti skrbiti za položaj Hrvata u BiH. I zato sam u današnju emisiju pozvala monsinjora Mile Aničića, ravnatelja Caritasa Banjalučke biskupije. Dobro nam došli. Hvala lijepa. Pozdravljam i gospođu Žaklinu Garić, ravnateljicu Doma za starije i voditeljicu kućne njege na području Banjalučke biskupije. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. I drago mi što mogu pozdraviti ravnatelja Hrvatskog Caritasa, fra Tomislava Glavnika. Dobar dan. Dobro nam došli. Pa evo, ovo je važan projekt za sve ljude u Bosni i Hercegovini koji imaju svakako različite potrebe. Pa evo, monsinjore, kakve su danas potrebe čovjeka u Bosni i Hercegovini? Što im je najveći problem? Problemi u Bosni i Hercegovini, a onda i u Banjalučkoj biskupiji su opće siromaštvo. Pogotovo starih osoba, a onda i obitelji s djecom. Dalje, problem je velika nezaposlenost. Jako velik broj ljudi odlazi iz Bosne i Hercegovine. Još uvijek imamo prilike trećinu radno sposobnih nezaposlenih osoba. Isto tako, to iseljavanje koje sam spomenuo, odlaze mlade osobe, obrazovane osobe, tako da se osjeća nedostatak i ljudi za njegu, liječnika, raznih obrtnika. Dakle, sve veći je to problem. A rekao bih, generator svih tih problema su neriješena politička pitanja koja se već vuku od rata na ovamo. Ono što je trebalo biti tad riješeno nije još uvijek riješeno. Tako da mi imamo ljudi kojima je potrebna hrana, to je začudo, ali je stvarno tako. Ljudi kojima je potrebna skrb, pogotovo kad se tiče kućne njege, koji su potpuno izolirani sami i gdje sa strane državne vlasti nije, odnosno zdravstvene vlasti nije organizirana ta briga. Problem je sve veći zbog iseljavanja, da su i neke škole zatvorene, ambulante su zatvorene, tako da ljudi imaju probleme u školstvu, odnosno za svoju djecu, pa onda u zdravstveni problemi. Spomenuo sam već nezaposlenost. Imamo priličan broj ljudi koji su na početku rata otpušteni s posla. To je bilo u procesu etničkog čišćenja i ti ljudi su od tada ostali nezaposleni do dan danas. Sad oni trebaju već, to je vrijeme mirovine, oni imaju 10 ili 15 godina, 5 ili 10 godina radnog staža, oni ne mogu s tim ništa napraviti. To su trajni socijalni slučajevi. Postoje li neki projekti kojima potičete ostanak tih mladih ljudi na području Bosne i Hercegovine? Zapravo trebalo bi ih zadržati da se ima, ako ništa drugo, o starijima brinuti. To je nama veliki problem, velika briga tko će sutra njegovati ljude koji su ostali sami i stari i bolesni, nemoćni. Mi pokušavamo i što se tiče mladih ponuditi, evo ja sam prije 2 dana otvorio jedan susret tamo gdje se mladi sastaju. Projekt Your Job koji ide za tim da savjetuje mlade, da ih obrazuje, da im ponudi neku startnu pomoć, da sami nešto pokrenu kad se radi o poduzetništvu. Pa čak i sama financijska pomoć je tu u projektu predviđena za one koji se odvaže na to. Caritas inače cijelo vrijeme imao jednu vrlo važnu stavku u svome radu jest osnivanje radnih mjesta.
tako da smo i sami nešto osnovali, zaposlili ljude. Pomagali smo im podjelom poljoprivrednih strojeva, stoke, pomagali smo im u beskamatnim pozajmicama. I evo i danas pokušavamo, koliko je moguće, pokrenuti u nekim segmentima, recimo posebno poljoprivreda, kako bi što veći broj ljudi imao posao i ostao tu. Evo, pitat ću vam, gospođu, bi li se o starijim ljudima imao tko brinuti da nema tu Caritasa? Ne. Kad govorimo o starijim ljudima, govorimo o socijalno ugroženim ljudima. Znači, ti ljudi, Caritas u kućnoj njezi ima do 150 korisnika. Od toga 70% jedini kontakt s vanjskim svijetom ima preko našeg osoblja. To su uglavnom ljudi koji žive u ruralnim područjima. Tu ne postoji ni infrastruktura, ne postoje domovi zdravlja. Znači, ti stariji ljudi vrlo su često ograničene mobilnosti. Pretpostavljam i zapušteni u zapuštenom stanju. I zapušteni. Mnogo njih živi bez vode tekuće, bez WC-a. Znači, to su uistinu... Mi smo jedno imali ispitivanje tog stanja tih ljudi. Između ostalog je bilo, što nas je iznenadilo donekle, rekli su da, većina njih je rekla, nije toliko neimaština na prvom mjestu, nego ta samoća. To je to što najviše njih boli. Tomislave, evo čuli smo dosta poražavajuće stanje na terenu. Kako Hrvatski Caritas usmjerava svoju pomoć? Evo, ja sam spomenula 3 miliona eura već ste dali za Bosnu i Hercegovinu, za sve moguće projekte. Idete li prema pojedincu ili prema ustanovama? Gledajte, prije nego bih vam odgovorio na to pitanje, treba reći da je crkva generalno katolička bila avangardna u pomaganju stanovništvu Bosne i Hercegovine, jer dok je Ured za Hrvate izvan domovine ili izvan Republike Hrvatske nije profunkcionirao kao što sad funkcionira, recimo zadnjih 6-7 godina, gdje stvarno fenomenalan posao rade, hrvatski biskupi u zajedništvu s biskupima iz BiH su se dogovorili da ćemo na jedan solidaran način pomagati projekte, programe, potrebe koje crkva i ljudi u Bosni i Hercegovini imaju. Tako da smo nastojali i točkasto djelovati, konkretno, evo što je i monsignor Mile sam rekao, ali sad pomažemo i ustanove, pogotovo one koje vode biskupi, odnosno koje vodi Caritas, jer Caritas nastoji uvijek djelovati ondje gdje država zakaže. I tu imamo nekakvu jednu slobodu, jednu širinu da možemo vrlo brzo odgovoriti na potrebe koje su na terenu i to ćemo i dalje činiti. Tako da, evo, naša potpora prema ljudima u Bosni i Hercegovini uvijek se podvodi solidarno biti s njima, zajedno s njima hoditi, jer nas kao ljude ne može ništa razdvojiti. Zato gledamo i u ljudima u Bosni i Hercegovini stvarno svoje prijatelje, svoje bližnje kojima smo poslani, a hvala Bogu i u Hrvatskoj ima dosta ljudi koji su podrijetlom iz Bosne i Hercegovine, pa i ovakva emisija služi tome nekako da ih potaknemo na ovo što je bilo baš sad rečeno. Mnogi su iselili, a mnogi su iselili iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku, da nekako vrate natrag svojoj domovini putem donacija, putem Hrvatskog Caritasa kako bi se dobro moglo širiti. Hrvatski Caritas je nedavno dobio i priznanje od predsjednika Republike, gospodina Milanovića, na čemu vam čestitam i ovom prilikom. Zaista, evo, pretpostavljam da mi je to bilo posebno drago. Pa bili smo iznenađeni, ali bilo nam je svakako drago dobiti povelju Republike Hrvatske za sveukupni humanitarni karitativni rad, jer Hrvatski Caritas djeluje već 30 godina. Sada se profilira u jednu ustanovu koja stvarno onako autentično djeluje, stabilna je, dolazi do krajnjeg korisnika, tako da svi oni koji žele uputiti svoju pomoć, bilo ljudima u Hrvatskoj, evo u Bosni i Hercegovini, u svijetu, mogu to učiniti. Evo i prepoznati jesmo od strane predsjednika Republike. To nam je na ponos, ali to nas još više obvezuje da i dalje nastavimo raditi.
Jedan od projekata Hrvatskog Caritasa je pomoć hrvatskom, odnosno katoličkom školskom centru Don Bosco u Žepču, te financijska pomoć dječjem vrtiću Don Ivica Čondrić, također u Žepču. Pogledajmo što im Caritasova pomoć znači. U sastavu ovoga kompleksa se nalazi još i tehničko-obrtnička škola, učenički dom, oratorij koji je ustanova koja je, evo recimo tako, svojevrsna salezijanskoj prisutnosti. I još imamo, evo važno je spomenuti, sportsku dvoranu koja je zapravo naša školska dvorana prije podne, a popodne je također recimo tako i gradska dvorana. Ova ustanova već djeluje 25 godina, iako su salezijanci u Žepče došli još 2 godine ranije, i već je više od 3000 učenika prošlo kroz ovu ustanovu. Trenutno imamo 352 učenika i više od 100 djelatnika. 2/3 tih djelatnika su nastavno osoblje i stručni suradnici, a 1/3 su pomoćne službe. Dosta velik kompleks, a cilj našega postojanja i rada je da ponudimo cjelovit odgoj i obrazovanje mladim ljudima. Ova ustanova je u posljednje 3 godine ima u svom sastavu i učenički dom. Primamo mlade iz cijele Bosne i Hercegovine, pa možda i šire u budućnosti. Trenutno je u učeničkom domu više od 50 mladih diljem BiH. Potječu svih krajeva BiH i do godine se nadamo u potpunosti ispuniti kapacitet doma sa 4. generacijom. Ovdje se dio djece je zdrave, sposobne, koje traže kvalitetan odgoj i obrazovanje, a dio učenika i koji imaju posebne potrebe, koji trebaju posebnu skrb, individualan pristup, veći angažman stručnih službi i škole. U svemu tome, naravno, naš redoviti sustav obrazovanja ne nudi potpuno mogućnosti za financiranje takvih aktivnosti. Ovo je ustanova od velike pomoći u tim situacijama, i Caritas Hrvatske, Bosne i Hercegovine, brojni donatori koji pomažu ovu ustanovu, koji prepoznaju naš rad. Kroz godine rada susretali smo se s raznim poteškoćama, problemima, najviše financijske prirode. U vrijeme korone bilo je jako teško funkcionirati. Imali smo određen broj djece, nismo mogli popuniti svoj kapacitet, tako da je to sve utjecalo na svakodnevni rad i opstanak. U zadnje vrijeme ukazala se potreba za proširenjem kapaciteta. Sve duže liste čekanja su bile, tako da smo uz pomoć općine i Caritasa uspjeli oformiti još jednu odgojno-obrazovnu grupu. Primili smo još 3 djelatnika, tako da u našoj ustanovi trenutno boravi 96 djece. Imali smo jako vrijednu donaciju od Hrvatskog Caritasa u hrani, režijama, igračkama, didaktičkom materijalu. Tako da mogu slobodno reći da za sve ove godine rada vrtić nikad nije bio opremljeniji igračkama i didaktikom. Zadnjih nekoliko godina sve veće liste čekanja su bile, tako da se ukazala potreba za proširenjem kapaciteta. Hrvatski Caritas i općina Žepče pomogli su nam da prenamijenimo neke prostorije i napravimo još jednu radnu sobu, tako da u našoj ustanovi sada ima 96 djece. Evo, vidjeli smo jedan mali dijelić mozaika koliko Hrvatski Caritas i Caritas naravno u Bosni i Hercegovini pomažu takve zapravo vrijedne i nama prijeko potrebne institucije. Kakva je suradnja sa drugim humanitarnim institucijama na području BiH? Pa Caritas ima, rekao bi, povremeno kontakte i također i što se tiče same pomoći da sudjelujemo, ne samo da mi sami dijelimo pomoć i drugim pripadnicima drugih nacionalnosti i vjerskih zajednica, nego također zamolimo u nekim situacijama radi što bolje
informiranosti da dotične organizacije preuzmu određenu pomoć i oni je podijele onima kojima je najpotrebnija. I to je tako još od rata. Čak i kad su nas iz inozemstva ljudi koji su dolazili u Bosnu i Hercegovinu da posreduju i htjeli podijeliti na neke nacionalne torove, Caritas se nije dao utjerati u takav tor, tako da smo ostali cijelo vrijeme otvoreni za sve. Pa smo i organizirali transport pomoći iz Zagreba. Tada je i Merhamet išao, tako reći, pod zastavom Caritasa više mjeseci jer nisu mogli sami organizirati se u to vrijeme. I to je tako ostalo i kasnije. I mislim da je dobro i da je to doprinijelo, rekao bi ipak, da otupi ta ponekada ili često puta ta oštrica mržnje, netrpeljivosti, jer se pred Caritasom okupljali potrebni iz raznih nacionalnosti i vjerske pripadnosti. Pretpostavljam da su i vaši korisnici pripadnici drugih vjerskih zajednica i drugih vjeroispovijesti i ne radite razliku sigurno. Tako je. Znači, čovjek u potrebi je u fokusu našeg rada i pristupa mu Caritas općenito, znači, sa svim njegovim potrebama. Jer često tim ljudima nije potrebna samo medicinska skrb, nego i hrana i ogrjev. Znači, tu je isto jedna specifičnost Caritasa i kao što ste vi rekli i ravnatelj sada, znači čovjek u potrebi, a ne njegova nacionalnost ili vjeroispovijest. Ja mogu reći po primjeru našeg doma za starije osobe, jer to živi 24 sata, 365 dana u godini, tu se puno stvara jedno okruženje za pomirenje i bolje razumijevanje jednih drugih. Kako pronalazite volontere? Pa, jasno, prije svega župni Caritas. Tu nam je prva adresa gdje pokušavamo naći volontere, ali isto tako kroz suradnju s drugima. Evo, recimo, ja mogu navesti Udruga Roma u Prnjavoru, gdje mi isto imamo kućnu njegu. Njihovi mladi vrlo često znaju volontirati. Oni dođu, okreće negdje, nacijepaju drva, počiste dvorište, tako da mislim da je to jedan jako lijep primjer. Znači, gdje je dobra volja, tu se množi dobro. Uzajamna pomoć. Da. Bratomislave, evo rekli ste da Caritas pomaže tamo gdje je država zakazala. Pa evo, kod Bosne i Hercegovine to je jedan baš onako specifičan primjer gdje je zaista država zakazala. Zašto se to događa? Pa meni je kao Hrvatu iz Hrvatske možda malo teško o tome govoriti, ali promatram, živim, često sam u Bosni i Hercegovini po naravi posla i onda vidim kad se nešto na početku nije uredilo kako treba, onda uvijek jedna nepravda generira drugom, nepravda eventualnim nerazumijevanjem, nepravda, ne daj Bože, budućim kakvim sukobima. Tako da sve ima svoje vrijeme. Ako se sve na vrijeme učini, onda je poslije lakše živjeti. Tako da iz te jedne političke nestabilnosti i nemoći da se dogovore između sebe, a evo i svjesni smo i činjenice da se hrvatski narod nalazi u jednom neravnopravnom položaju, iako je konstitutivni narod u Republici Bosni i Hercegovini, to isto onda generira poteškoće. Zato evo, nas politika ne interesira. Mi vidimo konkretnog čovjeka, njegovu potrebu i uvijek tražimo kanale kako tim ljudima pomoći. Caritas se tu, hvala Bogu, dobro ispraksirao i zaobilazi sve ove horizontalne smetnje i nekako se vodi tom Kristovom ljubavlju prema bližnjima, evanđeljem, biti otvoren svakome ko pokuca na crkvena Caritasova vrata i to je nekako i naša snaga. Zato smo tu slobodni i možemo isto tako i moliti za pomoć na raznim stranama da bi se dobro širilo. I onda vidite, bez obzira tko kojem narodu pripada, onda se može i pomagati. Zato je ovo poziv svima, pomozite nama da možemo pomoći drugima. Svakako. Monsignore, crkva je i dalje mjesto okupljanja Hrvata u Bosni i Hercegovini, katolička crkva. Jest, cijelo vrijeme je to bila.
ako izuzmemo određena područja gdje su Hrvati u većini, gdje imaju svoje političke predstavnike, onda u drugim područjima Hrvati zapravo nemaju nikog drugog osim crkve. I to se tako osjetilo u ratu. Pa evo u Banjalučkoj biskupiji, dakle sam taj prostor, dvorište, to veliko dvorište, to je bilo svaki dan 200-300 ljudi koji su jadni u nedostatku informacija, pa u nedostatku hrane, pa i svi drugi problema. Okupljali se tu gdje bi evo neke odgovore pokušali naći i ostalo je to tako i do dan danas. Iako svaki dan ili ne kažem cijelo vrijeme su tu prisutni politički problemi za koje crkva nije nadležna, koji bi trebali rješavati politički predstavnici. Mi ih nažalost nemamo. Evo reći ću konkretno za Banja Luku. Tako da smo negdje tu stalno, reklo bi se i na usluzi i u tim pitanjima i pokušamo artikulirati te probleme i te potrebe ljudi. Tomislave, evo, ovo mi je prilika da vas pitam. Vi ste se prije nekoliko dana vratili iz Svete zemlje. Znam da nam sad u ovom trenutku to nije tema, ali moram vas pitati, s obzirom da ste bili u području koje je izuzetno pogođeno ratom, pogođeno je velikim humanitarnim katastrofama. Pa evo, kakva je situacija na području zapadne obale, odakle ste došli? Da. Situacija je teška jer uvijek kad je krizno stanje, ratno stanje, redovito strada mali čovjek kojemu je generalno teško i onda nema se na koga osloniti. Tako da područje zapadne obale ima svoju jednu političku perpleksnost unutar tog Bliskog istoka, neriješenog pitanja dviju država i opet Caritas tu otvara svoja vrata. Kakva je situacija? Na ulici nema nikoga? Pa, ulice su prazne, pogotovo u Jeruzalemu, Betlehemu, hodočasnika nema, turista nema. Kako njih nema, tako trpi cijeli sektor uslužni, hotelski, restorani, suvenirnice, ono od čega ljudi žive. I tu opet uskače Caritas? Caritas uskače, da, pomoći obiteljima, u hrani prvenstveno sada, u plaćanju režija, opet u brizi za starije, jer mladi su brinuli za starije zato što su Palestinci recimo vrlo vezani obiteljski. Onda neka otac ne radi, a redovito otac ili djeca rade ako nemaju posla. Dakle, oni postaju, u noći su postali socijalni slučajevi. Dakle, 60.000 ljudi ostalo bez posla usred oduzimanja radnih dozvola. Tako da Caritas Jeruzalem čini što može uz pomoć cijele svjetske zajednice. Mogu reći, evo, našom inicijativom i našim odlaskom u Svetu zemlju cijela obitelj Caritasa se probudila. Rekli su i fokus smo stavili na tu potrebu, tako da u sljedećim danima slijedi jedan žurni apel na svjetskoj razini gdje se ljude u potrebi u tim ratnim prostorima želi staviti u fokus. Svakako pozivamo i naše gledatelje da se uključe u tu akciju koje će sigurno podaci biti objavljeni uskoro putem medija. Jedno smo već završili, a sad uskoro kreće druga, tako da će paralelno s programom Tjedna solidarnosti i zajedništva s crkvom Bosni i Hercegovini krenuti i ta akcija. Evo, najavili ste i naše zadnje pitanje, a to je Tjedan solidarnosti o kojem evo govorimo, koji završava svečanom svetom misom 3. ožujka u Prijedoru. Da. Mi ćemo to naravno prenositi, Hrvatska radiotelevizija. Evo ga, bit će svečano. Kažite nam još par detalja. Imamo tu i zapravo prvi nastup novog banjalučkog biskupa. Da. Župa Prijedor je jedna od prognaničkih župa koja je dakle svedena na minimum, ali župa funkcionira, ima svog župnika. Kao kršćani uvijek smo puni nade, bez obzira na naš broj. To nije odlučujuće, nego koliko je jaka naša vjera. I da li i želimo li graditi zemlju i život zajednički s drugim ljudima, a to želimo. I to je bilo uvijek iznova naglašeno i za vrijeme rata, za vrijeme najvećih progona, da je crkva djelovala mirotvorno i da je željela pomirenje i suživot s drugima. I danas to želimo. I nama ovi projekti koje financira Hrvatski Caritas, a to su, moram reći, bar mogu ja tako procijeniti za Banjalučku biskupiju, najvažnije, najveće potrebe
kućna njega i pitanje obitelji i pomoći, pogotovo bolesnoj djeci i djeci koja trebaju u školu. Tako da u tim problemima tu je i svakako i podjela kuhanih obroka za ljude koji ne mogu kuhati, nemaju nikoga, sami su napušteni, bolesni. Dakle, ogromna je to pomoć. Potrebna je mnogo i potrebna je mnogo za pomoć i zato sve pozivamo ovim putem da se uključe. Uključite se, poštovani gledatelji, i pomozite ljudima u potrebi. Željeli ste još nešto reći? Na samom smo kraju. Želio bih reći hvala za ono što se dogodilo kroz ovih 18. godina. Uistinu, to je slaba riječ što kažem, ali mislim da govorim iz srca mnogi ljudi koji često puta sa suzama u očima primaju pomoć, sretni da nisu sami i da ih neko prati. Evo, u tom smislu hvala svima koji doprinose i hvala Hrvatskom Caritasu za ovu divnu ideju. Hvala vam, evo ga, na što se trudite pomoći potrebitima i hvala vam na dolasku u ovu našu emisiju. Poštovani gledatelji, budite s nama i za tjedan dana u isto vrijeme. Do tada ostanite uz program HRT-a.